Gornje i Donje Kolibe na području Brodske opštine su sredine u Posavini koje su prepoznate kao neke od najuspješnijih kada govorimo o povratničkim sredinama i prema kojima je najpouzdanije ocijeniti sadašnje stanje održivog povratka. Danas se u Donjim Kolibama, koje su hrvatska povratnička sredina, obilježava blagdan Svetog Mihovila, zaštitnika župe, kada se okupi najveći broj vjernika. Živimo u nadi, pa barem ovako par puta godišnje da se okupimo, da taj narod dođe na svoja ognjišta, da se sabere. Evo, živimo u nadi da će se jedan put ova župa brojčano povećati. Opće je poznato da su se Hrvati počeli malo kasno vraćati. Nama su primjer da se može i kako se voli svoj kraj dali naše komšije Bošnjaci iz Gornjih Koliba. Povratak u Gornje Kolibe je pokrenut 1998. godine negdje i intenzivno je išao uzlaznom putanjom sve do 2006-2007. godine, kada je u Kolibama bilo oko 600 povratnika. U Gornjim Kolibama živi oko 200 povratnika, ali zahvaljujući svojoj dijaspori, one izgledaju bolje nego prije rata. Posebno je mnogo sredstava uloženo od strane naše dijaspore i po nekim izračunima našim, ljudi su privatno uložili oko 30 miliona maraka u povratak. Da ljudi još vjeruju u povratak, dokaz je u Donjim Kolibama pogon za uslužnu preradu voća i povrća koju su pokrenuli uz pomoć hrvatske vlade, Češke razvojne agencije i UNDP-a. Budući da smo vidjeli da ovdje puno voća propada, da s druge strane pijemo loše uvozne proizvode, onda smo se odlučili da nabavimo strojeve za ekološku preradu voća i povrća.